Da, bilo je to ubacivanje Mumleka, 0-1, Zoran Ivančić, evo, uključili smo se u pravom trenutku u Vinkovce, gosti iz Varaždina vode 1-0, poprilično neočekivano. Evo, vidite ubacivanje Mumleka i najbolje se u toj gužvi snašao Zoran Ivančić i gosti iz Varaždina vode 1-0, obzirom da nije bilo prije toga nekih velikih uzbuđenja, pomalo i nas ovaj pogodak zatekao. Evo, u drugoj minuti sudačke nadoknade uspjela je i napraviti. Vlatko Šimunac, igrač kojeg smo apostrofirali, mladi iz podmlatka Cibalijinog, izvrsno je ušao u 16-terac i zabio loptu pod samu gredu. Cibalija je izjednačila, došla je Cibalija do tog željenog izjednačenja. Bila je to prekrasna akcija, evo Luka Kujundžija je proslijedio loptu u 16 metara, a Vlatko Šimunac je zaključio praktički i ovo poluvrijeme 1-1. To je vratar gostiju Dreven uspio zaustaviti. Evo sada Kujundžija i 2-1. Luka Kujundžija 2-1, evo uključenje zbilja u pravom trenutku, 58 minuta susreta. Dražene? Pa evo, mogu reći samo da ko odlučio u ovim uključivanjima da ima jako dobar osjećaj. Dva puta smo se ovdje iz Vinkovaca uključili kada su bili golovi. Ali evo, htio sam reći ovo što ste i vi rekli na početku. Onaj pritisak koji smo imali par kornera i Grgićev solo prodor ponovo je mirisalo na gol i evo, to je to. I evo ga, Kujundžija koji je izvrsno odigrao, moramo to istaknuti, i prošlu utakmicu protiv Zadra. Evo, vidite ovu akciju zbilja prekrasno i Kujundžija je zabio svoj prvijenac u prvoligaškom društvu i zbilja, eto, Cibalija je uspjela okruniti ovu bolju igru u drugom poluvremenu.